Dobrodošli u eklektičnu kuhinju. Danas ću vam pokazati kako kod kuće napraviti ukusnu i hranjivu mješavinu za proteinsku zobenu kašu s bademima, tamnom čokoladom i jagodama. Krenimo. Prvo ćemo blanširati 150 g badema. Ubacite ih u kipuću vodu i kuhajte 1 minutu. Zatim ih ocijedite i prelijte hladnom vodom da zaustavite kuhanje. Prebacite ih na kuhinsku krpu i ogulite. Jednostavno pritisnite deblji kraj badema prstima i sami će iskočiti. Koristite stariju krpu jer bademova košica može ostaviti mrlje. Nakon toga lagano ih prepržite na suhoj tavi na srednje jakoj vatri, povremeno miješajući. Biće gotovi za 5 do 7 minuta kad poprime lijepu zlatnu boju. Prebacite ih u posudu da se potpuno ohlade. Ispecite koji badem više, uvijek ih par nestane. Kad se bademi ohlade, stavite ih u sjeckalicu sa 100 g zobenih pahuljica. Pulsirajte dok ne dobijete fini prah. Ovako fino mljevena zob zgusnut će kašu, pa ne morate dodavati gustinu. Sada dodajmo 25 g liofiliziranih jagoda ili malina i oko 50 g tamne čokolade. Ne izgleda kao puno jagoda, ali ove sušene imaju iznenađujuće intenzivan okus. Usitnite s ostalim sastojcima. Dobivenu mješavinu prebacite u veliku zdjelu i dodajte 400 g zobenih pahuljica, 100 do 150 g proteinskog praška od vanilije, 100 g mlijeka u prahu, 50 g kokosovog brašna, 20 g lanenog brašna. Sve dobro promiješajte dok ne dobijete jednoličnu smjesu. Spremite u posudu s poklopcem i čuvajte na suhom mjestu. Za pripremu u zdjelicu stavite oko 5 žlica mješavine i prelijte se 150 ml kipuće vode ili mlijeka. Ako volite gušću kašu, zagrite je još kratko u mikrovalnoj ili na štednjaku. Na kraju dodajte svježe voće, pospite s malo kakaa i uživajte u ukusnom, zdravom doručku. Ako vam se današnji recept svidio, ostavite like i pretplatite se za još videa. Dobar tek!